mogu obrazložiti cjelokupnu situaciju gdje sam to mislila općenito na djevojke koje ne budu imale priliku ostati te. Dakle, nas je ovdje bilo 23. Svaka djevojka, odnosno 2 djevojke će biti kao pobjednice, kako god. Svaka od ostalih djevojaka, znači 21, će nastaviti sa svojim životom. Jel ti misliš da će one godinu dana patiti za tobom? Neće. Pa, jel ti misliš da za godinu dana neće imat frajera? Hoće ili neće? Vjerovatno će, ali znaš šta? Ja ne znam li ti to rekla u njihovo ime, kao za godinu dana ćete razbijati glavu u zid ili u svoje ime. A ja znam kako je došlo. Nisam rekla ni u čije ime, nego u cjelokupnu situaciju, jer mi ne znamo. Ne mogu reći u svoje ime, jer ne znam hoću biti ta ili neću biti ta. Ako neću biti ta, ja ću te zaboraviti, jer ti želim sreću sa drugom osobom.